stavak 1 i 2 kaznenog zakona. Drugo, optužena je dokumentarna sjedenja u zlouporabi položaja ovlasti iz članka 291 stavak 1 u svezi članka 38 kaznenog zakona, te četvrto, optuženog Tomislava Farkaša, peto, optužena Marija Svezdeja i šesto, optuženog Mijeta. Prisutnost pozvanih osoba. Od strane Ureda za suzbijanje korupcije organizama kriminaliteta pristupila je zamjenica Marinovica. Prvo, optužen je Damir Dekanić osobno i njegov branitelj Davor Čavar, odvjetnik iz Osijeka, iz Vukovara, kako? Da. Drugo, optužena Nikolina Meserjević, Marija Cindjež Gojmić, odvjetnica iz Vukovara, vi ste tu. Treće, optužen je Krešević Bičarić i njegova braniteljica Maja Đarić, odvjetnica iz Vukovara. Čarić, jel? Tako je, sam. Odvjetnik je za osnovu, dobro, kolegica Anita Pezer nije prošla. Ne. Dobro. Šesto optuženi Mio Prantić Nitko i branite šesto optuženog Igor Plavšić, odvjetnik. Je izišao u izjavu za donošenje presude na temelju sporazuma stranaka koji sklopljen između Ureda za suzbijanje korupcije od organizacije kriminaliteta, peto optužene Marije Serezne i njezinog branitelja, kao i udostavljeni sporazum i utvrđeno je da je isti zakonit i da se isti kreće u zakonom propisanim sankcijama za navedeno kazneno djelo. 26. stavak 1. Zakona o kaznenom postupku razvoj kazneni postupak u odnosu na petu optuženu Mariju Serezlija zbog kaznenog djela protiv službene dužnosti i zlouporabe položaja ovlasti iz članka 291. stavak 1. Kaznenog zakona, te će se prisutni primjera znanje i neće dobiti poseban pisani poziv, a na navedenu raspravu će se pisanim putem pozvati drugo optuženi Nikolina Meserjević, šesto optuženi Mio Prankić i branitelj četvrto optuženi Juri Celinić, odvjetnik iz Osijeka. Raspravu o kaznenom predmetu u odnosu na petu optuženu Mariju Serezlija će se održati na spis. Sukladno navedenom, svi osim Marije Serezlije, njezinog branitelja i Ureda za suzbijanje korupcije, jer da je zadnjivitetom ovom upozoriti sudnicu, dobro bi se tako rasprave.